Hvala lijepo poštovani potpredsjedniče. Kolegice i kolege, ulazak u Schengenski prostor velika je stvar za Hrvatsku. I kolika je važnost i zapravo lukrativnost biti dio Schengenskog prostora, mislim da dovoljno govori činjenica da je nekoliko zemalja koje nisu članice EU također dio Schengenskog prostora, poput Norveške, Švicarske, Islanda itd. I govoriti o benefitima mislim da je isto tako potrebno, jer ulaskom u Schengen i ulaskom u eurozonu konačno ćemo završiti naše eurointegracijski procese koje smo započeli još davne 2000. odnosno 2001. uopće kandidiranjem za ulazak u EU, odnosno početkom 2000-ih, i evo sad ih privodimo kraju. Međutim, tu se puno moram malo vratiti na zasluge. Kada odlazimo u inozemstvo i u zemlje koje pretendiraju biti članice EU, uvijek govorimo kako je europski put, europske integracije, NATO pakt i slične vanjsko-političke stvari, kako su to, recimo to na čistom hrvatskom, joint venture stvari. Zajednički napor. Znači nešto što svi zajedno guramo, nebitno oporba, nebitno vladajući, te se stvari mijenjaju tijekom procesa, ali ono što se ne smije mijenjati su ti ciljevi. I zato mi je žao što smo se uopće upleli u ovakve rasprave, jer sigurno je da svako ima ko je u tome sudjelovao, naravno konstruktivno, barem malo zasluge u tome ulasku. I nabrajati sad s ove govornice gdje sam bio i što sam govorio i kome i zašto Hrvatska treba ući u Schengen, malo je po meni i deplasirano. Mislim da nitko ne odriče zaslužnosti ove vlade i premijera i ministra, ali isto tako mislim da je bitno prisjetiti se i nekih prije, bez kojih ovoga također ne bi bilo. Na kraju dana govoriti o tome jesmo li uspjeli zato što imamo neku upravu u nekom ministarstvu je još deplasiranije. Imamo mi puno uprava i tijela koje se bore protiv korupcije, pa nam to pomaže da smo manje korumpirana zemlja. Bojim se da ne, ali dobro. Vratimo se na nekoliko stvari koje mislim da su bitne kada govorimo o nadzoru granice. Budući da smo pod migrantskim pritiskom, kako je ministar rekao, migrantski pritisak se neće popustiti, on će se samo nastaviti, a naša odgovornost ima veća što smo sada i formalno ne samo vanjska granica EU, nego vanjska granica Schengena. Naš je problem to što naše susjedstvo se vrlo neodgovorno odnosi prema migracijama i što se često odgovornost rađe prebacuje sa državne na lokalnu razinu i tako dalje, nego što se neki problemi zaista rješavaju. I Hrvatska ne može utjecati ili može vrlo ograničeno na ono što se događa izvan naših granica. Podsjetit ću vas na različite kampove, na gotovo poluorganizirane prelaske ilegalne hrvatske granice i tako dalje i tako dalje. I naravno da se neki nemili događaji događaju. Ono što mi trebamo sa naše strane napraviti je svaki takav događaj osuditi i procesuirati. Što smo, koliko sam vidio, u većini slučajeva i napravili. Također, u pioniri smo, i to treba naglasiti, nezavisnog nadzornog mehanizma granice, zajedno sa Finskom, kao što je rečeno. Doduše, neke kritike na takav mehanizam i dalje postoje. I prilikom posjeta, recimo, izvjestitelja o pushbackovima Vijeća Europe također su neke kritike izražene, ali ono što je dodana vrijednost te kritike, bilo međunarodne zajednice, bilo nevladinih organizacija, ali mislim da je malo neodgovorno kritike nevladinih organizacija doživljavati kao napad ili nešto sa zlom namjerom. Ne. Sve te kritike nam trebaju pomoći u tome da sustav učinimo još boljim, još efikasnim i da one stvari koje treba adresirati zaista i adresiramo. Znači, bilo nevladine organizacije, bilo međunarodne organizacije, svaku sugestiju treba dobro razmotriti i po mogućnosti ugraditi i u naš sustav. Kada govorimo o nevladinim organizacijama, mnoge od njih su i uskočile pomažući migrantima ili pomažući, krpajući rupe koje su ostale zbog tromosti sustava, i mislim da treba nevladine organizacije koje pomažu, koje su konstruktivne, njegovati i ne otežavati im posao, ali naravno da među njima također ima kukolja, da ima onoga koji nemaju dobre namjere i koji se bave zapravo krijumčarenjem ljudi, naravno da ima. No ne trebamo zbog nekoliko takvih slučajeva jednu cijelu
scenu proglasiti negativno. Hvala. Imamo nekoliko replika. Kolegica Anka Mrak-Taritaš je prva. Hvala lijepo. Poštovani kolega Hajduković, dakle niko ne dvoji o tome o važnosti ulaska u Schengen i mislimo da je to za Hrvatsku izuzetno važno i izuzetno dobro. Ali ono što svakako treba naglasiti, to sad u junačka prsa, zasluga i sve zajedno, to bi se dalo svašta nešto o tome pričati, ali nisam repliku za to dala. Ja mislim da je odgovornost koju Hrvatska ima tek sad još pojačana, tek sad još veća. Dakle, mi imamo tu jednu dugu granicu koja je sa zemljama koji nisu u Schengenu. Što će budućnost donijeti, naravno niko nema kuglu pa da vidi, ali će tu još biti uloga i značaj i još će se većim očima gledati sve što radimo. I zato nekako mi se i čini da i ovu raspravu i sve ostalo treba gledati u tom kontekstu. Što činiti da budemo bolji? Što činiti da što manje zamjerke imamo? Hvala lijepo. Izvolite odgovor. Hvala lijepo kolegica. Pa naravno, ne umanjujući zasluge nikog, uključujući i ministra Božinovića i naravno sadašnjeg premijera, rekao sam i govorit ću, ovako veliki projekti nadilaze jednu vladu, jednu stranku i jednu osobu. To su zajednički napori i ne pokušavajući umanjiti ovaj svečarski trenutak, malo mi je ipak neugodno slušati kako se veliča lik i djelo samo jedne osobe ili jedne stranke. To jednostavno ne stoji i bilo bi nepošteno reći da je tako. S druge strane, što se odgovornosti tiče, apsolutno, zapravo ovaj zadnji dio rasprave je bio posvećen tome. Trebamo prihvatiti svaku kritiku koja je konstruktivna i dobronamjerna, koja nam i pomaže da budemo bolji. Upravo zbog toga da bi izbjegli moguće tragedije, nepravilnosti, što god želite loše u budućnosti, kako bi poslali zapravo sliku o Hrvatskoj koja je odgovorna prema migracijama, ali isto tako da štiti sve one koji zaštitu trebaju. Hvala. Kolegica Marina Opačak-Bilić, replika. Hvala lijepo potpredsjedniče. Kolega Hajduković, vrlo ste jasno rekli da pozitivno gledate na ulazak Hrvatske u šengenski prostor. Tu se dakako slažem s vama, naravno, jer nam to s jedne strane donosi takozvano brisanje granica, ali opet ne smijemo zaboraviti niti našu najdužu kopnenu granicu sa Bosnom i Hercegovinom, koja će zasigurno doživjeti još jedno dodatno učvršćivanje nadzora. Pa evo, pitam vas, šta vi mislite, koliko će zapravo ovaj novi sustav otežati promet i osoba i roba u prelasku granice i sam protok preko granice Hrvatska-Bosna? Naravno da će se tu i produljiti vrijeme čekanja na granicama, ali znamo da između ove dvije zemlje postoji vrlo snažna i gospodarska i kulturna i obiteljska veza, pa evo vaš komentar na buduću situaciju s kojom ćemo se susresti. Izvolite. Hvala lijepo. Svakako da će situacija biti izazovna, no ono što isto moram istaknuti ovdje, i Ministarstvo unutarnjih poslova i policija se potrudila da taj prelazak i taj sustav što manje trpi i da naše veze i povijesne i gospodarske i sve ostale sa Bosnom i Hercegovinom ne trpe zbog ovoga. I zbog toga i Europskoj komisiji i Europskom parlamentu i ministarstvo i vlada, pa i evo neki saborski zastupnici koji zamislite nisu iz većine, su često objašnjavali koliko je taj odnos poseban i koliko moramo biti malo, neću reći liberalni, ali otvoreniji prema ovom problemu. No, ne moramo tu izmišljati toplu vodu. Postoje režimi, postoje načini kako se to rješavalo i prije. Ako govorimo recimo o dnevnim migracijama, mnogi hrvatski građani su dnevno migrirali u Sloveniju raditi, nije bilo nekih problema, tako da mislim da ni s ove strane ne bi trebalo biti. Roba je malo nešto kompliciranije pitanje, ali ovi konkretni ljudski linkovi mislim da ne bi trebali skidati. Hvala.